Pa, koliko je to točno, to mislim da gospodin Vanđelić će najavio sutra konferenciju za medije gdje će to potvrditi ili demantirati. U svakom slučaju, ukoliko je to točno da podnosi ostavku, onda će, vjerujem, govoriti o razlozima te ostavke. Ja mogu samo reći da ukoliko je to točno, da mi je žao jer smo dosta dobro surađivali i mislim da je doista ta suradnja između grada Zagreba i fonda za obnovu nakon promjene vlasti bila korektna. Vjerujem da će i on to potvrditi iz te perspektive, ne znam koji su razlozi, ali mogu reći da je grad Zagreb i sa fondom i sa Ministarstvom graditeljstva stvarno odrađivao sve ono što se od nas tražilo jer smo mi u cijelom procesu pomoć, mi ne donosimo odluke. I samo djelomično, kao što znate, se financiramo obnovu privatnih zgrada i doista smo ubrzali sve što smo mogli i od pomoći zaposlenika koji za fond i ministarstvo da što brže idu te odluke i vezano za stručnu pomoć, vezano za katastar, imovinsko-pravne odnose, legalizacije i vezano za neke druge pomoći konkretno gdje smo sa mobilnim timovima obilazili građane i povećali broj zahtjeva. Tako da evo, vidjet ćemo šta su sutra ti razlozi, ali u svakom slučaju koliko to je istina mi je žao čisto jer smo imali dobru suradnju i nadam se da će doći na njegovo mjesto netko onda s kom će se isto moći dobro surađivati.